Bog svi smo i dobrodošli u Topcast. Gošća nam je danas Sandra Kuduzović poditeljica udruge društva naša djeca Crnomeras. Dobar dan i vama i dobrodošli. Bok Ivana i hvala što ste me primili. Evo, nakon 30 godina ste preuzeli uh, vođstvo mm -hmm. udruge, što znači da ste puni elana i puni motivacije i, sad već I puni uz, novih ideja. Tako uh, je i uz ove postojeće programe ste pokrenuli uh, nove. E, I zapravo e, udruga postoji s ciljem za razvijanje e, kreativnosti kod djece i ono što mi je bilo zanimljivo što ste mi spomenuli prije snimanja da puno djece želi biti e, influencer. Mm -hmm. Tako da sad smo kratko e, ispričali e, kuda će ovaj podcast e, ići, a vaša uloga je to da ih obrazujete u tom a, medijskom a, svijetu. Doći ćemo i do influencera, mm -hmm. ali evo za početak da nas malo upoznate više s radom udruge. Da, dakle, udruga društva, naša djeca Črnomjeric zaista djeluje već više od 30 godina. Do sada je nekako naša glavna djelatnost, samo to tako nazvati, bila e, rađenje svojih produkcijskih predstava. Znači, bilo je fokus na amaterskom teatru. Ti bi mi radili doslovce kompletnu produkciju, znači, od scenarija, režije, same postave, male predstave koja bi se, dakle, izvodila u kazalištu. E, I na taj način su se zapravo djeca i mladi mogli uključiti i biti aktivni sudionici kroz glumu kroz ples kroz sve druge aktivnosti koje smo imali dakle, do sada u udruzi kako se vremena mijenjaju kako se naravno navike naše mijenjaju interesi djece i mladih onda nekako bilo je vrijeme da uđemo u neku novi, neki, neki novi program predstavimo i da kako sam ja zapravo isto novinarka u ono struci mediji su tu neka moja svakodnevnica i primjećuješ puno stvari koje djeci kojima djeci trebaju, a gdje ih ne mogu dobiti. Jer oni kroz školske programe imaju drugi program, kroz van nastavne aktivnosti imaju neke druge programe. Ali jako malo se zapravo onih koji se bave nekakvim kulturnim stvarima i kreativnim stvarima, to je način da se malo djecu više uključi u taj segment i da ih se potakne na razmišljanje i kreativu. Naravno, većina roditelja će reći gdje su na mobitelu cijelo vrijeme ili igraju igrice ili inače ne izlaze van već više nema ni klasičnih nekakvih aktivnosti kakvih je bilo prije ali um, ja ih nekako želim sada kroz ove nove programe naučiti, da oni jesu možda na mobitelu i na kompjuteru i šta god ali to su sve samo alati koje koristimo oni to mogu svoju korist pretvoriti i upoznati se sa samim medijem i kako nešto napraviti, kakvu poruku želimo poslati. Znači sav oni sadržaj koji se producira, kao što je recimo isto ovaj tip ono podcasta, to su sve informacije koje eh, oni mogu koristiti za svoju korist. Mm -hmm. A ja ih nekako želim naučiti da to može biti zabavno, da to ne mora biti ništa zamrno, da svi ti koji se objavljuju po TikTokovima, YouTube kanalima i oslima ne moraju to sve sami raditi, pogotovo ako to ne osjećaju, je ideja ih educirati kroz nove programe i uključiti u kreativne sadržaje koje ćemo da se zajedno stvarati u nekoj novoj generaciji u kojoj slijedi udruzi, jel? Jedan od, od novih programa je Klinci kreativci. Kakvi su da. to klinci? Kao što samo ime kaže, Klinci kreativci zapravo je nekakav program osmišljen za ove mlađe. Znači, od nekako pet do maksimalno deset godina, rekla bih ja možda i mlađe. Um, uzeli smo nekako elemente stvari po kojima smo nepoznati. Znači, to je ta dramska, to je scenski pokret, ples, uh -huh. ali osim toga, tu sam obacila još neke druge stvari kao što je bonton uh -huh. uh, i kao što su to razvoj kreativnosti ono, kod djece. Um, nekako je program zamišljen da svaki tjedan radimo neku drugu temu, tako da njima bude zanimljivo i da ih se uključuje apsolutno u sve stvari koje se rade. Nako sama ideja društva naše djece Črnomerec kada je to sve skupa krenula, znači voditeljica koja je to vodila prije, Josipa Tvrdejić koja je to uspješno vodila zadnjih 30 godina, ja sam isto išla njene, njene programe mm -hmm. i kao klinka naravno upoznaš se sa mnogim stvarima kojima do sada nisi imao doticaja kao što ono, kažem biti u teatru, biti u studiju, snimati, raditi i kreirati nešto malo drugačije. E, I zapravo su klinci kreativci smišljeni tako da uzmu the best of, uh -huh. znači sve što smo do sada imali. I to je nekakva priprema za nekakve druge stvari koje isto tako imamo uh -huh. u udruzi. Tako da, da klinci kreativci su nekako prvenstveno složeni e, da, bude, da bude zapravo program koji je osmišljen sa djecom, za djecu uh -huh. i da su oni aktivni sudionici u svemu tome. I koje konkretne vještine Uh -huh. usavršavaju kroz taj recimo, program? Recimo, kroz, znači, kako svaki tjedan imamo neki drugi jel, program, onda bi, recimo, kroz Dramsku, tu će naučiti kako razgovjetno pričati, uh -huh. kako nastupati, uh, kako raditi na svom samopouzdanju. Uh -huh. Znači, kroz neke tehnike koje mi imamo na Dramskoj, kako se vježbe disanja. Znači, sve neke stvari koje će im pomoći da budu samopouzdani i da mogu, naravno, izraziti svoje želje i ideje. Evo, primjera radi, recimo, mi smo i tokom ove godine imali dramsku, imali smo primjeru predstave u šestom mjesecu i e, bilo je zanimljivo vidjeti pogotovo klince koji su već išli na programe prije pandemije i svega toga, e, kako nisu bili aktivni, znači godinu dvije, zbog škole, zbog tih svih online e, predavanja i svega. Znači oni kad su došli ponovo e, na naše programe, znači na dramsku, e, nisu znali malo pročitati pročita tekst na glas znači koliko su bili zatvoreni da. u svom nekom okruženju gledajući samo na mobitele gledajući online znači stvarni ljudi su im postali mm, neobični ajmo to uh -huh. tako naziv pod navodnicima i onda kad vidiš tako nešto pogotovo sa djecom koja su to već koji već imaju recimo iskustva e, sa javnim nastupima i drugim stvarima, da se oni tako osjećaju, znači nije im bilo prirodno odmah se ubaciti, onda vidiš zapravo koliko im to jako treba. Mm -hmm. da, tako da, znači između ostaloga to rađine, mislim, raditi na samopouzdanju, e, osim toga tu je ples, znači kao scenski pokret, to su elementi plesa, e, znači nije, nije u smislu pravi ples kao neke plesne grupe, gdje oni kroz plesni pokret isto tako na taj način se opuštaju, mm -hmm. prezentacija im je drugačija, lakše onda mogu izraziti svoju želju, ideju, mm -hmm. oblikovati to na drugačiji način. A onda uz to tu je i bunton, koji smo nekako primijetili da, da treba da. pogotovo mlađe djeci, ali to su nekakva osnovna pravila ponašanja, možda tako nazvati, pogotovo kada, kako se ponašati kad se ide u kazalište, mm -hmm. kako se odinuti za kazalište, što se radi tokom predstave, e, takve neke stvari koje mi sad odrasle znamo, iako i odrasle neka treba podsjećati, ali klinicama je to jako zanimljivo jer e, mi djelujemo u prostoru Mandalićine 7, to je na, baš na Čeromjercu, na zapadnom dijelu grada, to je mali prostor, ali koji ima e, dovoljno prostora da složimo mali teatar mm -hmm. i onda mi kroz cijelu tu igru teatra, njima prezentiramo na koji način to izgleda u pravom smijetu, ali imamo prilagođene male stolčiće za njih, mm. zastor, projekciju, glazbu, sve skupa da im bude kao što dođemo ovako u studiju pa imaš jedan autentičan, jedno autentično okruženje, tako mm. i mi želimo isto da kada dođu klince da one vide, aha, wow, ovo je, mm -hmm. ovako izgleda mali teatar, zapamtit ćemo to Mislim, mm -hmm. nadamo se da ćemo zapamtiti za onda kad ćemo ići zaista u pravo kazalište. Tako da, kroz te programe imamo još dio gdje baš razvijemo na kreativnost, ali opet i recimo ključno, s obzirom da smo, kažem, poznati po predstavama, tu bi onda izrađivali e, nekakve konkretne rekvizite za predstavu. Mm -hmm. e, mi često bili smo ekranizirali bajke, mm -hmm. tako da mogu raditi svoje krune, štitove, mm -hmm. mačeve, stvarno recimo što se razvija opet kažem na njihovoj kreativnosti. Koliko traje taj program? program trajao, klinci kreativci su zamišljeni kroz neki program koji bi trajao tri mjeseca. Mm -hmm. e, tako da onda mjesečno narav, naravno se okupljamo i radimo sve ove teme, obrađujemo. E, obično bude program zamišljen da se održava dva puta tjedno, ponedjeljkom i srijedom od 18 sati, to je jedan školski sat, tako da ona nije njima predugo, jer uh -huh. to je pak, to su manja djeca, to uh -huh. kasnije dolazite kod i stariji na red. <laughs> e, a kad smo već kod starijih, <laughs> ali i oni su mali, mali reporteri, mali novinari. E, za njih je osmišljen program tim Žurnali i Novi Mediji, pa evo može malo više o tom programu. Može, naravno. Da, nekako mi je želja bila na neki način sudjelovati u odgoju medijske publike. Uh -huh. Kažem, kako se isto novinarka po struci, koja kasnije su preišle u neke druge vode, marketinške i to, ali sve je jako povezano uh -huh. i sve što mi nas pasiramo u medijima ima jako utjecaja na ove malo manje i malo veće, jel? I to kao što sam rekla, kao što oni žele sebe vidjeti u medijima, zato se i hrpanjih i snima, i znači, aktivni su na TikTokovima i na Instagramima malo, malo manje, ali e, oni gledaju sav taj medijski sadržaj ali zapravo ga ne poznaju. Uh -huh. Znači, ne znaju što to znači, ne znaju opasnosti koje nose uh -huh. društvene mreže, mediji. Br sam htjela pitat, znaju s tehnologijama, ali koliko su zapravo djeca danas medijski pismena? Tako je, upravo to. Koliko su zapravo svjesni uh -huh. na svi stvari i što znači kad nešto objaviš, no. što možda ne bi smio znao se dogodi da pogotovo mislim klinci snimaju ono gdje su doma adresu mm -hmm. alarm šif mm -hmm. mislim sva što se može dogoditi a nisu svjesni opasnosti I kakve su reakcije kad im onda objasnite pa jako mi je to sve mm -hmm. zanimljivo i žele sudjelovati mm -hmm. mislim to je glavna poanta svega toga mm -hmm. um, jer, jer mi želimo zapravo raditi programe koji su strogi kao da su u školi znači mi moramo pokazati na konkretne primjere i načine kako to funkcionira mm -hmm. Um, tako da kroz neke primjere gostovanja koje ćemo imati kao i što su i obilasi studija uh -huh. i, i puno primjera iz same prakse gdje će dolaziti naravno i novinari pokazivati uh -huh. iz tavi primjeri, reklamu. Tako, je. tako da osim toga da, oni moru, uh -huh. mogu kasnije birati medij kroz koji se žele izraziti, da li je to aplikacija, uh -huh. da li je to YouTube video, da li je to podcast, znači, možda će biti samo audio dio, možda neće biti uopće ovog dijela gdje mi je vizualan dio uh -huh. aktivan. Um, neko i želimo da pronađu svoj medij uh -huh. i koji je njima ugodan da se mogu izraziti. Znači, poanta je zapravo svega uh, za, zašto je Tim žurnal, jer... Um, Tijenđeri su kojima se obraćamo, iako to ide sve ranije i ranije, su oni na društvenim mrežama, tako da je nekako ideja da oni već od 10. godine do, rekla bi čak 15. da je rubna, jer oni su već 15-16 godina i to je već druga, uh -huh. druga kategorija, ali oni isto ne znaju zapravo kako se koriste da, pravila pravilan način. Da, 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 i da, ih barem nekako usmjeriti. Da, barem nekako oblikovati uh -huh. sve to skupa um, i da im se zapravo na taj način pokaže, kažem, kako mogu koristiti društvene mreže ali pravilno uh -huh. i opet potaknuti njihovu kreativnost. Uh, ideja, kažem, kroz žurnal, kroz nekakav journal, nešto da vode um, znači njihovu svakodnevnicu koju jednako znači, objavljuju znači, uh -huh. na javnim mrežama, ali kažem, ne znaju posljedice toga, a mogli bi to koristiti na puno bolji način da ispričaju svoju priču i da ima jako puno mladih koji se bave zaista zanimljivim stvarima od natjecanja, sporta, neki kreativnih stvari koje rade od i gamera mm -hmm. i mislim i hrpa drugih aktivnosti koje možemo, mi kao klinci sigurno nismo imali. Danas je jedan potpuno drugi svijet. Ali da im se ipak na neki način objasni i upozna samim medijem i to neka ideja je da pronađu svoj kanal mm -hmm kojim će komunicirati i da zapravo radi na tome da ne moraju biti kopija svih. Mm -hmm. e, Zato što sam bila stavila i za influencere, povezala se sa influencerima i sa tom nekakvom reklamom koja će biti isto kao nekakav motiv koji ćemo raditi na tim radionicama. E, imat ćemo dio um, improvizacije. Mm -hmm. e, vrlo je zapravo teško improvizirati jer kada timeš nekakav zadatak, ti se pripremiš za zadatak i ti to odradiš. Kada je biš improvizaciju, ljudi zapravo ne znaju što trebaju raditi. Jer u cijelo vrijeme imaju nekakve upute sa strane, neko je nešto govori kako bi trebao raditi, ne trebao raditi, ali taj dio gdje ti si slobodan, moraš malo ipak razmišljati, moraš se aktivno uključiti i na kraju mora izaći, moraš ti izaći van. Tu, tu zapravo njegujemo tu autentičnost, uh -huh. pogotovo od rane dobi. A influenceri je upravo to, znači kad ti kad pitaš klince što želi biti kad odrasteš, znači to obično su bili prije, ne znam, pjevačice, pjevači, da, ovo je doktori, i ne, znam, sad, zanimanje budućnosti. Da, znači popularne. oni kažu da žele biti influenceri. I onda kad ješ pitu, dobro, a što to znači, što ti želiš ono raditi? Pa da, želim to malo snimati, pa onda malo tu objavljivati. Kao, Jer mi da je to high life. <laughs> upravo a niko ne zna mislim oni pogotovo ne da, znaju da, da, da. koliko je to pripreme organizacije što to sve skupa uključuje što to sve skupa znači tako da mi se da se na taj neki način opet približi uh, sam medij uh -huh. I to, znači kažem poanta je da nauče koristiti sve te kanale, da bi kasnije mog izraziti svoje želje i ciljeve i da budu zapravo originalne, original, budu bude svoj da ne baju copy paste sa svim ostalim tinejdžerima, uh -huh. drugim ljudima. Mislim nema ništa loše u tome, ali možeš, mož tvoj glas može biti dovoljno jak i uh, da pokažeš što znaš i koje su tvoje ideje. Upisi uh, su krenuli trećeg desetog i evo još uvijek su u uh, tijeku. U tijeku. Tako da, hvala što ste stigli u TopCast i svakako uvijek treba pozdraviti ovako dobre edukativne aktivnosti koje potiču razvijanje, kreativnosti i sreće kod djeca. Hvala što ste stigli u TopCast. Hvala vam, bilo mi je baš lijepo.